Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT Business TV-a. U ovoj emisiji pogledajte priloge o HT-ovom ulaganju u podatkovni centar, cloud computingu u Europskoj uniji, mladim nadama IT-a. I na kraju tu je prilog o nagradi za najbolje ICT novinare. Pogledajte što smo vam pripremili. Domaća pamet za dostupnost podataka. Navalite e-građani. 4 sile pokreću ICT. Svi u oblake. Poslodavci prepoznaju trud. Nagrade najboljim ICT novinarima. Telekom industrija je vrlo intenzivna kada su u pitanju ulaganja. HT je svojim ulaganjem od gotovo 63 milijuna kuna u novi podatkovni centar odlučio pokazati kako još snažnije kreće i u segment IT usluga. I na ovaj način i kroz svoju tvrtku kćer Combis. Hrvatski Telekom u data centru korisnicima nudi smještaj, daljinsko praćenje i upravljanje ICT infrastrukturom, što omogućava značajne uštede u poslovanju te siguran i optimalan rad opreme, a riječ je o data centru koji pripada Tier 3 kategoriji koja je najviša kada je riječ o podatkovnim centrima. Dakle, kao što ste rekli, ovo je investicija, najveća investicija Hrvatskog Telekoma u ICT sektor, vrijedna 63 milijuna kuna i ona je jedna u nizu investicija u razvojne projekte u kojima Hrvatski Telekom osigurava i nova radna mjesta i daje neku razvojnu perspektivu. Mi ćemo ove godine samo uložiti preko milijardu kuna u takve ili slične projekte. Za Hrvatski Telekom ova investicija znači da se snažno, osim što smo vodeći u telekom industriji, snažno pozicioniramo i u ICT industriji. Mi smo već sa svojom tvrtkom kćeri Combis vodeći pružatelj IT usluga na tržištu Hrvatske i jedan od vodećih u cijelom ICT segmentu na tržištu regije. Ovaj data centar će omogućiti svim poslovnim korisnicima da na jedan siguran i pouzdan način pohrane svoje podatke, nadziru i upravljaju svojom ICT infrastrukturom. Data centar HT-a projektiran je prema najboljim svjetskim standardima, a u sklopu prve faze uređeno je 450 četvornih metara serverskog prostora. Realizacijom druge faze bit će uređeno dodatnih 450 kvadrata serverskog prostora. Dakle, ovaj data centar sada ima dovoljan kapacitet za naredno razdoblje, međutim mi smo spremni u roku od 3 mjeseca završiti drugu fazu ukoliko bude potrebno proširenja kapaciteta, a onda naknadno i treću ako to budu korisnici zahtijevali. Dakle, mislimo da neće biti potrebno u skorije vrijeme izgradnja novog data centra jer je sva infrastruktura napravljena tako da podrži proširenje kapaciteta u samim data roomovima. Poslovni korisnici, naravno najveći korisnici su u stvari oni koji prvi trebaju ove usluge, međutim te usluge nisu ograničene samo na najveće korisnike, one se šire i na srednja i manja poduzeća i oni zaista mogu sa ovim uštediti značajne troškove, mogu osigurati pouzdanost kakvu ne mogu imati negdje drugdje, jer kao što ste vidjeli ovaj data centar je opskrbljen energijom sa 3 strane, ima brze optičke kablove, redundanciju koja omogućava da u slučaju bilo kakvog nestanka i napajanja i prekida telekomunikacijske infrastrukture, da redundantna infrastruktura preuzme to i da za korisnike kojima je to izuzetno važno, oni neometano mogu imati pristup svojoj infrastrukturi. IT industrija je strateška industrija jer predstavlja 5% BDP-a. Ona ima najveću produktivnost, najveću bruto dodanu vrijednost te najveći potencijal izvoza i zato ona i jest jedna od strateških industrija, ističe ministar Vrdoljak. Pred nama je jedna druga faza razvoja u kojoj vlada sudjeluje, a to je IT sektora, a to je širokopojasna infrastruktura. U strukturnim fondovima smo isprogramirali 240 milijuna eura za razvoj širokopojasne infrastrukture, od toga 100 milijuna eura za softverska rješenja, 140 za infrastrukturu, za hardware. Širokopojasni pristup internetu mora se omogućiti i u onim dijelovima Hrvatske gdje danas takva infrastruktura nije dostupna. Moramo potrošiti novac koji nam je već sada na raspolaganju kako bismo uspjeli iskoristiti i dodatna sredstva koja možemo povući, ističe ministar Vrdoljak. Što prije moramo to realizirati, ući u one dijelove Hrvatske koji danas nisu dostupni, pa čak i komercijalno nisu dostupni realnom sektoru, sa infrastrukturom, što prije potrošiti one budžete koje danas imamo tako da bi mogli reprogramiranjem ostalih fondova i dodatna sredstva dobiti u ovom proračunskom razdoblju do 2020. godine.
i na taj način u biti pokrili cijelu Hrvatsku sa infrastrukturom širokopojasne dostupnosti informacijskim komunikacijskim tehnologijama, jer toliko potencijala imamo u Slavoniji, u Dalmaciji, u Zagrebu koji je pokriven, ali drugi dijelovi Hrvatske nisu, da je šteta to ne iskoristiti. Na kraju prvenstveno čestitati na dobro određenom poslu, kažem, i naručitelja koji zna što treba i investira u razvoj i novo zapošljavanje, a i izvođaču i mene kao ministra ovdje mogu samo doći čestitati, zahvaliti se i osjećati ponos da Hrvatska ima pametne inženjere, struku, znanje, institute, fakultete i da je naš posao to sačuvati. Napokon smo dočekali sustav e-građani. Iako još uvijek u njemu nema puno usluga, ovo je svakako prvi korak ka uspostavljanju države bez papira, dostupnosti dokumenata, postavljanju zahtjeva prema državi u digitalnom obliku, uz manje troškove i manje birokracije. Sustav e-građani, na kojem su zajednički radili APIS IT, kod kojeg stoji korisnički pretinac i prve usluge, te financijska agencija koja će upogoniti NIAS, odnosno nacionalni identifikacijski sustav koji će omogućiti siguran pristup sustavu, koštaće 24 milijuna kuna u 3 godine. Sustav e-građanin je u principu zbilja napravljen da bude jednostavan, da nisu potrebne neke velike uputstva i menu ili kako bi ga bilo tko koristio. Ono što mi u prvom momentu istinu ciljamo kao našu ciljanu skupinu, to je nekih 900.000 građana Republike Hrvatske koji koriste različite sustave e-bankinga i to su svi oni koji danas imaju različite vjerodajnice u Carnetu, Ministarstvu znanosti, Zavodu za zdravstveno osiguranje, REGOS-u, mirovinskom i sličnim koji mogu ući u taj sustav. I nama je uistinu u prvom momentu intencija da vidimo kako će to zaživjeti u prvom momentu na način prezentacije ovako na ovaj način kroz medije, a ono što planiramo definitivno iza ljeta početi pripremati neku aktivnu kampanju kako bi u principu potaknuli sve ostale slojeve građana RH da koriste taj sustav, jer kao što rekao, sustav je jednostavan i besplatan, što je najbitnije. Pristup cijelom sustavu je besplatan. Pritom ne treba zaboraviti niti Zakon o državnoj informacijskoj infrastrukturi koji bi trebao stvoriti preduvjete za obavljanje poslova državne uprave bez papira. Kao što rekoh, danas u sustavu postoji nekakvih 15-ak različitih usluga i čini mi se 25 do 30 različitih poruka za građane. I sve ovo što smo u ovom momentu uspjeli ubaciti u taj sustav je tek početak, definitivno. Sustav je takav da na neki način nema granica niti ograničenja koliko nečega može biti unutra. Ono što je sad zadatak ispred nas svih i vlade i svih koji su uključeni u projekt u principu da čim prije natjeramo ostatak države da sa svim uslugama koje su e-oblika bilo kakvog danas postanu dio ovoga sustava. A kao što sam već i rekao, čim, ja se nadam sad do ljeta, izađe Zakon o državnoj informacijskoj infrastrukturi, odnosno čim bude usvojen u Saboru, a nadam se da će biti usvojen, danom objave tog zakona sva tijela postoje obvezna koristiti ovaj sustav za bilo koji oblik e-usluga. Neki dokumenti će biti dostupni odmah i sada više neće biti potrebno obilaziti šaltere jer će se isprintani dokument zahvaljujući 2 identifikacijskim brojevima moći potvrditi na šalteru, što znači da primjerice rodni ili vjenčani list neće biti potrebno stalno podizati na šalterima. Mi sa ovim danom naravno da ne idemo na godišnji niti odustajemo od ovog projekta. Istom snagama i intenzitetom koji smo radili do sada ćemo nastaviti raditi kako bi primorali, natjerali, udobrovoljili kako god želite ostatak države da postane dio sustava. I tu se nadam pomoći, iskreno govoreći, i građana i medija i svih ostalih da će izvršiti taj dodatni pritisak na one koji to trebaju raditi za iskustvom, pozitivnim iskustvom iz ovoga što je do sad napravljeno, iskreno govoreći. Istina za plaćanje, to ste dobro rekli. Korištenje kompletnog sustava je uistinu besplatno, ali sutra ako budu unutra postojale, a postojat će različite elektroničke usluge koje zahtijevaju neko plaćanje, na primjer izdavanje putovnice, zahtijeva plaćanje, izdavanje dokumenta ili bilo čega, izdavanje, ako se ne varam, ribolovne dozvole ili takvi slični stvari, zahtijeva uistinu nekakav administrativni trošak da se tako nešto napravi. To će se i dalje morati plaćati na ovaj ili onaj način. Ono što mi sad planiramo raditi u sustavu je u principu omogućiti da se kroz sustav može elektronički sve zajedno platiti. Ja se nadam da će to biti u relativno skorom vremenu i sustav za e-plaćanje kroz e-građane i sustav plaćanja online državnih biljega. U momentu kad
još taj dio bude unutar sustava, a počeli smo već raditi na tom podprojektu kako god. E-građani sustav je u principu identičan bilo kojem šalteru fizičkom u državi. Preko njega se može napraviti bilo što. Već se dugo govori o prijavi poreza online, no sve je ostalo samo na tome. Mnogi bi kao jednu od ključnih usluga voljeli vidjeti upravo prijavu poreza online. Kao što sam rekao na prezentaciji, ovaj sustav danas uklanja sva opravdanja da se tako nešto ne dogodi. Mi danas imamo JOP obrazac u funkciji, znači sva primanja bilo kojeg građana koja idu preko računa, država ih zna od 1.1. ove godine. Kao što ste vidjeli, već sad postoji usluga pregleda porezno-knjigovodstvene kartice kroz sustav e-građani bilo koga. Sada je uistinu na potezu Porezna uprava da u principu primjeni neko elektroničko rješenje, da spajanjem jednih, drugih i trećih podataka građanima napravi izračun za povrat poreza ili bilo kako, da im ga dostavi u ovaj sustav i da ga građanin prihvati, ne prihvati ili već kako god servis bude postavljen. To uistinu sad nije stvar više na nama, to je stvar formulacije samoga servisa. Ali tehnički preduvjeti od strane države i veliki projekti su danas gotovi. Sada je, kako bi se to reklo, na potezu Porezna uprava da taj proces primjeni. U ICT-u se događaju velike promjene i danas svi govore o oblacima, mobilnosti, velikom podatku i društvenosti. Naravno, riječ je o tehnologijama, rješenjima i umrežavanju koje diktira razvoj ICT-a kao podrške svakodnevnom poslovanju. Svijetom danas prema Gartneru vladaju 4 sile koje oni nazivaju Nexus, i to Cloud, Social, Mobile i Big Data, odnosno ako to prevedemo, računalni oblak, društvene mreže, mobilnost i mobilne tehnologije i naravno Big Data. Internet stvari, odnosno Internet of Things, IoT, jer je to trend koji se mijenja i koji se pojavlja u budućnosti. To je ona sljedeća velika stvar koja će pokrenuti razvoj najrazličitijih usluga, ali i big data analitike, poboljšanje postojećih usluga i stvaranje novih radnih mjesta. U zadnje vrijeme Gartnerovi analitičari predviđaju 4 ključna trenda koje zajedničkim nazivom zovu Nexus of Forces. Dakle, Nexus 4 sile koje bitno mijenjaju ne samo IT, nego kompletnu industriju i način na koji živimo i radimo. To su mobility, cloud, big data i društvene mreže. Dakle, ta 4 trenda su toliko isprepletena i toliko utječu na industrije, ne samo IT, dakle, kao što sam rekao u bilo kojoj kompaniji, nego na tome da se mijenjaju poslovni procesi, poslovni modeli, način pružanja usluga i način kako ih primamo. Gdje ćemo pokazati da ti trendovi nisu samo svjetski, nego da oni dolaze i kod nas. Dakle, pokazat ćemo kako neki od tih trendova u kombinaciji društvenih mreža, mobilnih tehnologija, big data analize ulaze u hrvatske kompanije, primjenjuju se i daju zapravo poslije nova, vrlo zanimljiva poslovna rješenja. Hrvatska je u trendu sa svijetom. Tvrtke moraju pronaći vlastiti način prilagođavanja i naći rješenja za prilagodbu ovim silama, odnosno tehnološkim trendovima. Pa ja bih rekao da smo mi tu negdje. Dakle, mi imamo mlade ljude koji razumiju, vide šta se zbiva i apsolutno su u stanju pratiti posebice tehnološki. Ono gdje malo kaskamo i gdje se stvari malo sporije kreću su da nam je potrebno da članovi uprava koji moraju donositi odluke shvate da su te promjene neminovne. Dakle, oni se neko vrijeme mogu praviti malo gluhi i slijepi, međutim vide da zapravo svijet ide naprijed nezaustavljivo i da oni moraju polako prihvatiti promjene koje dolaze bilo iz IT-a ili izvana, jer će to uraditi netko drugi ako neće oni. Ono što ih mi pokušavamo naučiti je da jedna od glavnih poruka naših analitičara je konkurencija dolazi iz posve drugih neočekivanih smjerova, iz posve druge industrije, na posve druge načine. Ja bih rekao ovako, neke tvrtke prednjače i vide da je ono što su bili ERP-ovi, CRM rješenja, ono što smo zvali standardni IT, da polako postaje commodity. Dakle, postaje ono što se smatralo, što je rekao Nikola Skar, postaje voda i struja što imaju svi. Ono gdje mora biti razlikovnost, što mora činiti vašu konkurenciju, su stvari koje dolaze na novi način, koje su kombinacija tih sila i tih tehnologija i što vidim da u Hrvatskoj neke vodeće tvrtke prvenstveno prepoznaju i danas će nam neke od njih i prezentirati ta rješenja koja su, moram reći, možda od nekih i neočekivana da dolaze iz velikih kompanija koje su prepoznale da takva rješenja trebaju, moraju i mogu nuditi. Činjenica je da su oni uradili u suradnji sa malim hrvatskim tvrtkama koje jesu one koje donose promjene, ali su prepoznale da je to važno i da tu trebaju u tom smjeru ići.
zatražite Samsung Galaxy S5 uz plan tarife Hrvatskog Telekoma. Dobrodošli u svijet vrhunskih tehnologija za usluge fiksne telefonije, prijenosa podataka, IT-a i najbržeg interneta. Uvjerite se zašto nam je svoje povjerenje dalo tisuće hrvatskih tvrtki. Povećajte sigurnost svakodnevnog poslovanja i znatno smanjite svoje troškove. Dobrodošli u svijet Metroneta, broj 1 Telekoma za poslovne korisnike. Mogu li napraviti mobilnu aplikaciju koja će se povezati na satelitski nadzor prometa? Kako ću zaštititi svoje baze i web servise od upada hakera? Što mi je potrebno da bih animirao 3D likove? Odaberite već danas najbolje stručne studije u Hrvatskoj. Visoko učilište Algebra. Stvarajmo digitalnu budućnost. Najdraža fotografija? Ova ovdje. Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP. I dok je cloud computing u IT-u prisutan već desetljećima, poslovni ga je segment počeo prepoznavati tek posljednjih 5-6 godina. U javnom sektoru pak se pribojavaju sigurnosti podataka. Ipak cloud za HP je jedna od ključnih tehnologija budućnosti IT-a. Virtualizacija, cloud, bring your own device inicijativa, big data, unified communication i konsolidacija data centara glavna su područja koja HP Networking svojim rješenjima adresira te korisnicima nudi mogućnost odabira koje se temelji na otvorenim industrijskim standardima i jednostavnom centraliziranom menadžmentu. Procjena da već za nekoliko godina samo 29% isporuka usluga u IT-u će biti rađeno na tradicionalan način. Znači ostatak će dolaziti ili iz javnog klauda ili iz privatnog klauda ili nekih kombiniranih mogućnosti. Za to je potrebna neka drugačija infrastruktura, na drugačiji način treba osmisliti arhitekturu, kako će data centri izgledati, kako će izgledati zapravo serveri, storage, networking i komunicirati zajedno da bi mogli kvalitetno i na siguran način isporučiti te tražene usluge. Jednostavno to je new style of IT i mi vjerujemo u HP-u da imamo kvalitetna rješenja da to možemo ostvariti. Velike kompanije odlučile su uvelike smanjiti cijene ponude u cloud sustavima i time privući što više korisnika svih vrsta, od običnih do onih velikih i poslovnih. Ta strategija im donosi profit već u startu, a od konkurencije koja iza sebe nema desetke milijarda dolara kapitala traži neke inovacije zbog kojih neće nestati s tržišta. Mislim da se u Hrvatskoj to dijelom već događa, možda ne onom brzinom kojom bi očekivali, ali ono što mi vidimo pogotovo kod svojih partnera, da oni sve više razmišljaju o tome da svoje aplikacije, usluge počinju isporučivati ne više korisnicima na način da im ih prodaju, nego da ponude zaokruženo rješenje, da li ili iz vlastitih data centara ili u suradnji s nekim isporuče uslugu kroz neki oblik, ajmo to zvati cloud usluge. Sa druge strane, svi veći korisnici polako grade svoju buduću infrastrukturu na način da podržava takav način rada. Znači da, događa se. Malo kad konzervativno, mi bi htjeli možda da ide brže. Sigurno da oni koji su inovativniji, koji brže i kvalitetnije to rade, mislimo da će biti konkurentni i na našem tržištu i na stranim tržištima. Primjetna je doslovce eksplozija mobilnih uređaja, sadržaja, virtualiziranih poslužitelja i uređaja za pohranu podataka i cloud filozofije koja podrazumijeva brzi provisioning usluga. Kada je cloud u pitanju, ljude u IT odjelima brine i manja vidljivost njihove uloge, jer se cloud usluge smještaju u podatkovne centre, a manje su vezane uz informatičku infrastrukturu tvrtke u kojoj rade. Uz to, IT ima manje nadzor nad uspostavom i provedbom sigurnosnih pravila,
a tu su i nove prijetnje koje dolaze iz zajedničke uporabe cloud okruženja. Europska unija identificirala je cloud computing kao jedno od rješenja koje u tehnološkom smislu može pomoći gospodarskom oporavku europskog gospodarstva. Ako se cloud computing u kombinaciji s obrazovanjem dobro iskoristi, moguće očekivati čak 2,5 milijuna novih radnih mjesta te čak 160 milijarda eura ušteda u narednih 5 do 6 godina, točnije sve do 2020. godine. Međutim, sada je vidljivo kako korištenje cloud computinga nije na razini kakvom se moglo očekivati, kako u javnom, tako i u privatnom sektoru, i to prije svega kod malih i srednjih tvrtki. To je za EU razočaranje, no postoji dosta razloga za to. Jedan od tih svakako je i sigurnost, odnosno bojazan zbog toga gdje se nalaze podaci, što prije svega vrijedi za javni sektor. Svakako tu ne treba zaboraviti i na segment privatnosti podataka. HP-ova vizija u ovom segmentu jest da bez obzira tko je korisnik cloud rješenja, bilo da je riječ o građanima ili tvrtkama, treba im dati rješenja koja će odgovarati njihovim potrebama. Moguće je tu imati rješenja iz oblaka u oblak, odnosno rješenja koje uključuju usluge u oblaku, koji se pak nalazi u jednom većem oblaku, i tu svoju priliku mogu pronaći male tvrtke kao davatelji takvih rješenja. Tu opet dolazimo do kvalitete usluge, ali i sigurnosti, odnosno privatnosti podataka. Naša je vizija da u EU postoji veliki ekosustav koji može omogućiti stvaranje katalog rješenja koje su već sada dostupna u cloudu. Korisnik tada može zaista izabrati gdje će odložiti svoje podatke, gdje će smjestiti svoje aplikacije koje drugima iznajmljuje kao software as a service. Time se mogu osigurati i visoka razina sigurnosti i privatnosti. Mladi informatički stručnjaci danas su vrlo traženi. Natjecanja poput onog na Tehničkom veleučilištu omogućavaju tvrtkama da pronađu one željne znanja i rada. Jer često najbolje ocjene ne govore da je netko uspješan i kreativan, ali učiti se naravno mora. TVZ Mobile Challenge Cup je studentsko natjecanje u izradi mobilnih aplikacija na platformama Android, iOS i Windows Phone. Organizirao ga je studentski zbor Tehničkog veleučilišta u Zagrebu uz podršku Tehničkog veleučilišta drugu godinu zaredom. Ovakav oblik natjecanja velika stvar i za školu i za studente. Uspješni su, dobro rade, aplikacije su jako dobre, veliki napredak u odnosu na prošlu godinu. 280 polaznika nije mala brojka i mislim da će u ovom području, IT sektoru, Tehničko veleučilište postati na globalnom tržištu rada i ponude novih stručnjaka značajan faktor. Mislim da je u stvari to jedini pravi put da se ide sa rješavanjem konkretnih aplikacija i konkretnih problema koji se mogu koristiti i u svakodnevnom životu. Za studente imamo zgodne aplikacije za Erasmus razmjenu, što mislim da je nešto što je budućnost u tom području. 3 najbolje plasirana tima dobili su 15-minutno predstavljanje tijekom iduće konferencije Mobility Day te besplatne kotizacije za sve članove tima. Ideja natjecanja bila je pokazati kako se može nešto konkretno napraviti u roku od mjesec dana te pritom povezati studentice i studente s različitih područja, poput dizajnera i programera. Ne, naravno, ja vjerujem da nema ni jednog od kandidata koji su to radili koji nemaju ono budućnosti kod poslodavaca. Jer ovakve stvari nadgrađuju sve ono što hvali hrvatskom školstvu. Komunikacija, timski rad, produktivnost, stavljati to što se uči i što profesori predaju u funkciju. I na kraju svega svi želimo da ti mladi ljudi kad odrastu budu produktivni članovi društva, a u stvari kroz ovo naše hrvatsko klasično školovanje samo bubaju ono činjenice, a ovo je prekrasno, ovo je kruna takvog jedno integracija. To već što dizajneri rade sa programerima je ono iskorak miljama ispred onog što se klasičnim, nekakvim hrvatskim u standardnim uvjetima radi. Tako da mi ovo podržavamo svim srcem i na kraju svega vjerujemo da će biti od koristi i za te mlade ljude, a i na kraju za poslodavce u IT sektoru.
Natjecanje mladih informatičara pokazuje na koji se način mogu spojiti obrazovni sustav i gospodarstvo, kako na tome području mora postojati sinergija koja će omogućiti mnogo lakše pronalaženje posla. Stoga je stvaranje studentskog natjecanja dobar način da se u tome uspije i svakako preporuka i drugima da ga koriste. Pokrenula je stvarno studentska udruga prošle godine i rekli su mi bi volili. Onda sam se malo ja ipak umiješao pa sam ih natjerao da se studenti prijave imenom i prezimenom. I lani ih se prijavilo 150 da bi htjelo. I onda smo shvatili da je to potencijal. I da preskočim prošlu godinu, ove godine ih se 280 prijavilo da bi u 3 mjeseca investirali u svoje znanje, da bi htjeli nešto napraviti na području mobilnih aplikacija. Sva sreća ovdje ima dovoljno studenata, postavili smo im neke kriterije, testirali znanje, dali dodatno školovanje iz mobilnih platformi. Lani su sami studenti bili nezadovoljni dizajnom, uključili smo profesore, asistente dizajna, pozvali su 160 studenata na jedno predavanje o dizajnu. Bojan Kaniža ih je zapalio za dizajn. Morali smo napraviti speed date, morali smo napraviti spajanje dizajnera i programera. Vidjeli ste 6 prvih aplikacija, sve one imaju dizajnere sa sobom. Dakle, mladi programeri su počeli shvaćati koliko je važan korisnički interfejs. Luka im je pričao, Mirna im je pričala o tome, Bojan, sad su vidjeli. Najvažnije od svega je da nas poslodavci prate, oni jedva čekaju da studenti koji žele raditi izađu, dođu njima raditi. Najveća vrijednost ovoga je što studenti vide interes poslodavaca, a poslodavci vide da je studentima potrebno minimalno pažnje, nešto školovanja i rezultati su fantastični. A najvažnije, ja sam bio jako protiv tog termina natjecanja. Onda ga samo treba pravilno shvatiti. Natječe se svak sa sobom, nešto slično kao u golfu. Dakle, natjecali su se i oni koji su se samo prijavili i došli slušati predavanje. Nešto su naučili, nešto im je ostalo. Druga stvar, svatko od njih se natječe za svoje znanje, za svoje mjesto. Neki hoće napraviti svoju firmu, neki se hoće zaposliti, neki hoće samo naučiti, neki hoće upoznati kolege. Kogod šta hoće može napraviti, ali oni koji su spremni, poslodavci ih uzimaju već sada. I o tome se radi. Dakle, i na poslodavcima i na nama koji stvaramo te mlade stručnjake da im pružimo priliku, pa oni nek rade što god. Sve je bolje nego da sjede i polažu ispite ili da ne rade ništa. Tako da, naravno da bi svaki fakultet, svaka škola mogla ovako nešto organizirati. Ono što bi morali imati unutar vlastitih redovima grupu entuzijasta koji bi to natjecanje vodili i organizirali. Ja s ponosom mogu reći da ovi dečki, Ivan Kocijan, Milan Jovanović, Goran Trtinjak i Petar Jandrolić stvarno zaslužuju biti istaknuti. 20-ak događanja, web sa nebrojeno stranica, sve su ovo podržali, uložili svog truda i rada. A oni su lani samo pobjedili na ovom natjecanju. I kad sam ja pitao šta će vam to, pa da bude još bolje. I to je znak da se ovo natjecanje ne može zaustaviti. Dakle, sljedeća generacija studenata će napraviti iduće godine još bolje. I to je stvarno krasno tako raditi. I na kraju točka na i ove emisije. Još jedan dokaz kako se može uspjeti uz mnogo truda i rada, svakodnevnog učenja. Kada volite svoj posao, jednostavno nije teško i pogledajte zašto. Na svečanoj ceremoniji održanoj tijekom poslovne konferencije SAP Forum u Zagrebu, HND Hrvatsko novinarsko društvo i Zbor informatičkih novinara HND-a proglasili su najbolje ICT novinare. Pred više od 450 uzvanika i 50-ak suradnika i kolega predstavljeni su laureati za 2013. godinu. Informatičkim novinarom godine proglašen je Dražen Tomić, glavni urednik portala ICT Business. Dobitnica nagrade u kategoriji najbolji novinarski uradak je Tanja Ivančić-Belošević iz Večernjeg lista, dok je dobitnik godišnje nagrade u kategoriji najbolji urednički uradak Oleg Maštruko, urednik Mjesečnika Mreža.
Dobitnik nagrade SAP ICT Journalist Prize, Božo Težak, to znači ICT novinar godine, je Dražen Tomić, glavni urednik portala ICT Business Info. Prije svega htio bih se zahvaliti svima na nagradi i ono što je najvažnije od svega je da je ovo nagrada koja dokazuje da se u ICT novinarstvu može uspjeti i za mene je 20 godina novinarstva i mislim da ono što je bitno je da se trud i rad na kraju isplate i htio bih se prije svega zahvaliti ekipi ICT Business portala i ICT Business TV-a koja mi je pomogla da ovo dobijemo. Hvala lijepa svima. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za ovaj put. Do iduće emisije srdačno vas pozdravljamo.